HŽ Cargo je s državnim proračunom za ovu godinu izgubio značajna sredstva. Kako su mu fiksni troškovi preveliki, pomislili smo da se nalazi u gotovo bezizlaznoj situaciji. Tu prije svega mislimo na zaduženost koja u kratkoročnim obavezama iznosi oko 500 milijuna kuna, a u dugoročnim još dodatnih 400 milijuna kuna, a sve prema bilanci društva za 31. ožujka 2012. Zabrinjavajuća prodajna politika otjerala je većinu zainteresiranih za prijevoz željeznicom. Ostali su samo oni najuporniji, koje naše podjele, naša nezainteresiranost, a iznad svega naša urođena bahatost, nije otjerala. Ovome pridodajemo još jednu dramatičnu najavu o kojoj se uporno šuti. Smanjenje broja radnika do kraja 2012. za više od 900 samo u HŽ Cargo. U ovih 900 su neki od sadašnjih radnika, ali i dobar dio strojovođa koji će podjelom Vuče Vakova biti pridodani HŽ Cargo. U tim prilikama zamolili smo predsjednika uprave HŽ Carga za razgovor. Nama je predsjednik uprave HŽ Carga, gospodin Lešković, potpuna nepoznanica. Hoćete li nekoliko biografskih riječi reći o sebi, da znamo s kim razgovaramo? Vrlo rado. Rođen sam u Kumu Stubičkom, to je jedno krasno selo u Gornjoj Stubici u Hrvatskom Zagorju. Završio sam tamo osnovnu školu, školu za telekomunikacije u Zagrebu i kao jedan od najboljih učenika dobio sam stipendiju općine Gornja Stubica za studiranje prometa na studiju prometa sveučilišta u Zagrebu. Tada se to zvao sveučilišni interfakultetski saobraćajni studij, tako se opisalo. Nakon toga, još u vrijeme studiranja, izabran sam za predsjednika studentske organizacije na Zagrebačkom sveučilištu, znači prvi student u tom političkom dijelu, tada sam zvao Savez socijalističke opcije. Nakon toga sam također obnašao dužnost sekretara Gradske konferencije omladine grada Zagreba. Moja karijera politička praktički je bila i profesionalna, međutim moja odluka je bila da idem u svijet rada i praktički pred diplomom sam dobio posao u tvornici željezničkih vozila Janko Gredelj, gdje sam radio poslove referenta za stručno obrazovanje radnika. Znači, ja sam radio u službi koja je educirala inženjere, radnike za popravak željezničkih vozila, vi znate da su vrlo složeni proizvodi, to su sve vrste lokomotiva, motornih vlakova, i ja sam u tom dijelu, mogu reći, kroz sedmogodišnju karijeru izučio zanat u tehničkom i tehnološkom smislu, tako da najbolje od svega poznajem željeznička vozila. Moj diplomski rad je bio funkcija industrijskog kolosijeka u radnoj organizaciji Gredelj, znači odredio sam se za željeznicu i u tom dijelu sam praktički, ne znajući da ću, da će biti povjeren posao predsjednika uprave HŽ Carga, u tim mladim danima se bavio praktički jednim poslom koji je značajan za djelatnost ove tvrtke. Nakon stanovitog vremena održavala se u Zagrebu Univerzijada, to je bila 1987. godina, i ja sam tamo vodio kao pomoćnik direktora sportska sela. Znači, to je bilo preko 7000 sudionika. Tada je to Zagrebu bila jedna značajna manifestacija jer su se ostvarila značajna sredstva iz proračuna tadašnje države i taj Univerzijada je označena kao jedan sjajan projekt na promociji Hrvatske i grada Zagreba. Nakon toga sam obavljao poslove pomoćnika direktora i direktora student servisa. Znači, to je jedna institucija koja se bavi posredovanjem u privremenom i povremenom zapošljavanju studenata. Trenutno i onda i sada je to vrlo ugledna institucija, visoko profesionalna, sa nekih 35.000 članova studenata, sa vrlo značajnim prilivom novca, ne bi sad o ciframa, sa 25.000 poslovnih subjekata. Prema tome, na taj način sam upoznavao svijet rada sa te druge dimenzije u sveučilišnoj sredini najjačeg sveučilišnog centra, to je Zagrebačko sveučilište u Hrvatskoj, tada još značajnije i relevantnije u svjetskim okvirima. Došlo je vrijeme rata, ja sam
kao časnik Hrvatske vojske radio, vodio sam moju satniju i vod. Na Kupi kao zapovjednik pontonjerije praktički na tom jedinom dijelu gdje smo mi mogli prevoziti teške te terete, tenkovi i tako dalje. Nakon toga, po povratku u studentski centar, radio sam posao upravitelja studentskog doma, pa pomoćnika ravnatelja za smještaj u zadnjih 7 godina. To je znači koncentracija studenata, to je 7.500 studenata, mladih ljudi, izvrsnih, odabranih eto, da vode ovu zemlju i imam tu najbolje iskustva. Dobio sam poziv iz Ministarstva prometa, mora i infrastrukture 19. ožujka, znači nisam, naprosto znači bio sam pozvan, nisam se nikome nudio, mislio sam da neću se više nikad vratiti na željeznicu, jer praktički tu koliko sam čuo kadroviranje bilo obavljeno. Ne mogu reći da nisam spriknik na tom probatu, u svakom slučaju jesam, ali nikome u tom dijelu nije pitao i ja sam mislio svoju profesionalnu karijeru usmjeriti i dalje na akademsku zajednicu, ali evo, na moje veliko zadovoljstvo je došao taj poziv. Ovo je častan poziv Hrvatske države, znači vlasti Hrvatske države. I ja sam ga prihvatio, gotovo reći, taj čas, iako znam da su zadaci koji su predstavljeni pred svakog predsjednika koji bi ovdje bio, vrlo zahtjevni, ali su za mene izazov. Za mene su oni izazov i u ljudskom i u profesionalnom smislu. Na način da ću dati sve od sebe da HŽ Cargo u restrukturiranju željeznice opstane i ostane hrvatski prijevoznik, hrvatski, znači u vlasništvu Hrvatske države. Kako ocjenjujete trenutnu situaciju u HŽ Cargo, ako se ima u vidu značajan pad likvidnosti, produktivnosti rada, stope rentabilnosti, radnog omjera, porasta zaduženosti, uz evidentnu činjenicu da transportni prihodi u prvom kvartalu ove godine ne pokrivaju troškove poslovanja, a nadolazeća liberalizacija tržišta zasigurno prijeti dodatnim pogoršanjima? Mogu reći da je to za mene prošlo vrijeme. Vrijeme s kojim se ja niti ću baviti, niti sam u njemu sudjelovao. Dolazak ove uprave je 22. ožujak, to je za mene datum kada i praktički mogu govoriti o dijelu posla koji ja radim. Podaci koji nisu za sada sređeni, a mogu se dobiti, bit će uskoro dostupni, jesu sljedeći. Da smo na riječkoj pruzi povećali promet od 27%, znači količinskom dijelu. Da smo u prihodovnom dijelu mjesečno imamo prihod oko 60 milijuna kuna. Prema tome, Cargo već sada pokriva svoje osnovne troškove. Znači, ono poslujemo gotovo pozitivno. Naravno, ne gotovo, poslujemo pozitivno. Međutim, to nije još dovoljno da bismo mogli ulagati u održavanje, u nabavku novih vozila i tako dalje. Međutim, znači, to su podaci koji su provjerljivi i koji su takvi. Ono što mogu reći, uspostavili smo promet koji je gotovo bio zagušen, prekinut sa nekakvih 2 milijuna neto tonskih kilometara kad sam ja došao, nekakvih 7-8 milijuna koji se sada dnevno obavljaju, sa ugovaranjem poslova i ugovora koji su zaključeni sa nekoliko, odnosno svim najvažnijim hrvatskim tvrtkama, kao što su INA, Petrokemija Kutina, sve šećerane prevozimo, sve što je potrebno za cementare, za Hrvatske šume. Danas smo imali razgovor sa jednom našom renoviranom tvrtkom, dogovor je da nećemo spominjati za sada imena, za izgradnju naftnog terminala u Slavonskom Brodu, a u perspektivi, i to vrlo skoroj perspektivi, još jednog terminala za propan-butan na sjeveru Jadrana, što bi nam u skoroj budućnosti, znači već kroz godinu dana, počelo donositi određene efekte koji bi za godinu do dvije trebali biti na razini od 5 milijuna tona tereta, znači dopunskog tereta kojeg do sada nismo imali. Nadalje, nastojanju da pokrpamo srušene veze sa federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, vratili smo 2 milijuna tereta ovaj čas
na prugu, na trasu, znači na 5C koridoru od Ploča prema sjeveru. Zašto je do toga došlo, ne znam, međutim, do prije 2-3 tjedna mi nismo imali gotovo nikakvog prijevoza na toj pruzi. Dogovorili smo prijevoz aluminija iz Mostara, odnosno svih prirađevina, dogovorili smo kompenzaciju troškova sa željeznicama cijele Bosne, znači na razini od nekih 3.700.000 eura kroz jedno, naravno, duže razdoblje. Radimo intenzivno na oživljavanju 10. koridora, znači sa svim susjednim željeznicama, gdje je znači tu i Slovenija, Hrvatska, Srbija, priključit će nam se i Grčka. Grci su zatražili prijem u taj koridor, prema tome nadamo se da ćemo još dobiti i Tursku. Turska je jedno snažno tržište i namjeravamo preusmjeriti što god možemo sa 4. koridora koji je naravno u vrijeme rata bio potenciran razložno od zemalja srednje i zapadne Europe, jer naravno ljudi su morali negdje prevoziti, a ovdje je bio rat, tu se nije dao. Prema tome, perspektiva i budućnost Karga je u tom dijelu stabilna, ona je ekonomski i isplativa i održiva. Naravno da u ovom dijelu restrukturiranja koji sada provodimo, sagledat će se svi ovi parametri, jer zahtjev koji je predstavljen pred Kargom je sljedeći. Tržišni, znači samo tržišni od našeg vlasnika je rečeno. Mi smo takav projekt napravili, nadam se da ćete ga dobiti vrlo, vrlo skoro. Znači, moji kolege su to završili prije sat vremena. U tom dijelu je iskazano na temelju onoga što smo do sada radili, da smo mi sposobni to održati, međutim imamo određena ograničenja koja sustav ne može trpiti. Oni su prvenstveno organizacijske naravi u tehnologiji prometa gdje smo već poduzeli određene korake da to bude nacionalnije i, nažalost, u kadrovskom smislu. Tu će se vjerojatno iskazati određen višak radnika na radnim mjestima, što je najteža situacija meni osobno, u skladu sa mojim uvjerenjem. Najteže je, znači, kad se mora čovjek otpustiti iz bilo kojih razloga. U tom smislu imam potpunu osjetljivost, znači i suosjećanje sa svakim predstavnikom sindikata, sa svakim čovjekom koji brani interese radnika. Ja ću braniti interese radnika, hrvatskog čovjeka i hrvatskog građanina za svakog čovjeka. Znači, svaki čovjek je nama važan, međutim, ako ćemo morati ovako, moramo jasno naravno dobiti taj zadatak, ja tu drugo ne mogu raditi. Ako to ne mogu ja, napravit će to netko drugi. Što se tiče podizanja uopće sposobnosti Karga da obavi ove sve zadatke, nadamo se da ćemo kroz predpristupne fondove Europske unije i poticajna sredstva prema kojima ćemo ići prema Hrvatskoj državi, da je kažemo da nam je potrebno 25 lokomotiva, znači suvremenih, osuvremenjenih, 11 nam će faliti na riječkoj pruzi, samo, a velim, ove preostali dio su dizelske lokomotive, te suvremene koncepcije, da nam nedostaje 1370 vagona suvremenih da možemo ostvarivati taj teret, da će nam nedostajati za taj plinski biznis, ako ga mogu nazvati, 250 do 300, znači cisterni koje ćemo morati, to su one kugle, to su praktički kugle u kojima se prevozi taj plin. Prema tome, bit će posla i trebalo biti posla i za hrvatsku industriju, i za Đaković, i za Kopče, i za Gredelj, jer praktički Cargo u tom smislu postaje jedan pokretač razvoja indirektni, znači u Hrvatskoj, bez obzira što bismo mi željeli da zaradimo svake godine jednu kunu. Ovdje svakako vrijedi postaviti pitanje, kako namjeravate osigurati sredstva za sve te aktivnosti? Evo, malo prije sam spomenuo. Nadamo se i napravit ćemo projekt za Europsku uniju gdje praktički ćemo ići na fondove za ekologiju. Jer naše lokomotive zagađuju zrak, kisik troše koji je blagodat čovječanstva. Znači, taj CO2, odnosno CO opas koji se pretvori u CO2, putuje atmosferom, završava negdje. Završava gore na ionosferi koju uništava za preko vjetra, završava negdje drugdje. Znači, radi se
o ekološkoj osviještenosti, znači mi moramo i zagovaramo održiv razvoj. Bitna komponenta održivog razvoja je znači i ovo o čemu govorimo. Znači najveći naši zagađivači, tih 30.000 tona koliko potroše naše lokomotive, to sve završi, odnosno u pretežnom dijelu atmosferi. Ako bi toga bilo 85% manje ili barem 60% manje, ja imam te projekte ovdje, mogu vam ih pokazati, to će već biti veliki doprinos. Nadam se da će nas Europska unija u tom dijelu pripomoći, nadam se da će i naš vlasnik vidjeti da ono što će uložiti u kargo, ako će biti jedna jedinica, da ćemo zaraditi na drugom mjestu 5 jedinica. Prema tome, daćemo sve od sebe i mislim da, ne da mislim, da će ovo što sam vam rekao, sugestija je došla iz ministarstva. Jučer je došla sugestija, veli, dragi prijatelji, kolege, napravite nam, napišite nam sve što nam treba. Naše potrebe su oko 200 milijuna eura, znači za investiranje da ukratko zakružimo, to je negdje milijarda i pol milijarda i 1500 milijuna. Mi smo napravili naš projekt na 1000 milijuna, znači na 1 milijardu, to smo poslali u ministarstvo. Znači ovo bi koštalo toliko, s time da bismo željeli, jer nam je rečeno da napravimo biznis plan za 2013. godinu, ne za 12. nego za 13. gdje bismo to pokušali napraviti. Ja sam optimist, barem za jedan veći dio od ove cifre. Možda nije realna ta cijela cifra, ali mi smo je iskazali. Znači naš vlasnik se ponio odgovor. Očekujete li, s obzirom na najave, značajna otpuštanja radnika i u kojoj mjeri? Ovako, nažalost, prema prvom dijelu nacrta koji ja imam, a nemojte mi molim vas u tom dijelu krivo shvatiti, ako bi se prihvatio ovaj koncept, znači koji je predložen, nažalost, radi se o značajnom. A ako on ne bi bio prihvaćen, onda će to biti neka druga situacija. Kako sagledavate ulogu Vuče vlakova u procesu restrukturiranja karga i da li je budžetski način fakturiranja usluga Vuče vlakova dugoročno i tržišno održiv? Kao i svaka usluga i svaki proizvod, postoji jedna definicija svjetske cijene, znači ili europske cijene. Nama je to teže, prema tome, naš strojovođa, odnosno trošak koji bismo mi mogli producirati, može biti jedino na razini troška koji pod određenim uvjetima, naravno, imali recimo uređeni sustavi, mogu recimo spomenuti njemačke željeznice, austrijske, talijanske, sve jedno. Prema tome, u tom smislu mi moramo prihvatiti ta pravila naša. Što se tiče mojeg mišljenja prema Vuči vlakova, ja mogu samo reći da visoko cijenim tu djelatnost, da visoko cijenim strojovođe, znači kao zanimanje, uz prometnike, naravno što sam malo prije rekao, visoko cijenim rad prometnika koji praktički brinu o najvažnijim, o ljudskim životima, znači o strojovođi da se tamo da ostane živ, da preživi u toj svojoj kanti i tako dalje, da sačuvamo imovinu. Prema tome, ja od ovog fuzioniranja Vuče samo očekujem pozitivne efekte, jer će to biti naš zajednički posao. Možda je to sad se gledalo ovako ili onako. Mi smo sada integrirani, mi ćemo sjediti zajedno za stolom, mi ćemo zajedno donositi odluke, mi ćemo zajedno promišljati kako da budemo svi uspješni poslovno i da budemo uspješni kao ljudi. Dobro, a sa integracijom, odnosno podjelom, korekcijom podjele, dolazimo u situaciju da ćemo imati dva kolektivna ugovora koja će važiti u HŽ Cargo. Kolektivni ugovor iz Vuče vlakova za njih makar godinu dana i za radnike karga. Kako mislite to riješiti pitanje? Vidite, ja to neću niti rješavati, vjerujem niti vi. Ja sam za poštivanje zakona i za poštivanje potpisanih. Hvala. Vratimo se onoj poslovnoj temi koja nam je najznačajnija i vaš i naš interes je da opstane HŽ Cargo. Kada on dobro radi, onda nas treba dosta u regulaciji prometa i mi smo zadovoljni da vas podržimo, a želimo otkriti na koji način planirate se oduprijeti ulasku drugih operatera na naše tržište 2013. godine.
Navodno je brodarski operater u Rijeka Brajdici već registriran za željeznički prijevoz, a RCA čeka na našoj granici. Svjedoci smo nedavno potpisanog strateškog partnerstva željeznica Federacije Bosne i Hercegovine upravo sa Rail Cargom Austrija. Ovako, hvala vam prvo na ovim lijepim riječima, znači i podrške i obavljene naše zajedničkog posla. Naš odgovor je jedino sad mogući. I mi radimo strateška partnerstva. Znači sa svim željeznicama, sa svima ćemo potpisati i s kojima god možemo. Strateško partnerstvo znači da ćemo definirati jedinstvene prijevozne usluge. Znači da će cijena prijevoza tereta biti identična za naše strateške partnere. Za nekog drugog možda neće biti. To je prvo. A drugo je ono što, nemojte mi krivo zamjeriti, mi moramo naprosto dio tereta oteti s ceste. Znači, mi smo željezničari, tu nam se nema šta zamjeriti. Evo, ja sam učio isto sa jednim gospodinom iz samog imena, jer vi ga poznajete. Iz sindikata imali smo jedan lijep razgovor i imamo čak dogovor. Dogovor da, obzirom da su to hrvatski ljudi, hrvatski prijevoznici, da se u tom dijelu ispomažemo. Nama nije cilj da uništimo prijevoznike i tako dalje, jer ljudi od toga također hrane svoje obitelji kao i mi. I nadam se da ćemo u tom dijelu također postići jedan dogovor na način da mi prevozimo ono što je isplativo, da ih ne uništavamo, da ih koljamo, da ne kažem, u doslovnom smislu riječi. Da onaj dio kombiniranog, odnosno intermodalnog transporta što imamo, prijevoz od vrata do vrata, kad mi dovezemo u kolovo, neka dođu oni pa neka podvezu svoju dionicu i tako dalje, i u tom dijelu da vidimo što će biti. Jer mnogi su prijevoznici u velikim problemima, oni će gotovo biti još u težim uvjetima poslovanja nego mi, oni kažu. Mislim, obzirom da iz Europe također će doći i suvremeni kamioni i koji manje troše i tako dalje. To su mi se isto ljudi podužili. Prema tome, zainteresirani smo jako da i sa udruženjem cestovnih prijevoznika sjednemo, da vidimo što se tu može učiniti. Naravno, svako će tu braniti svoje interese što je normalno i bilo bi protuprirodno da je drugačije. Ali mislim da prostora za poslovnu suradnju ima i u tom smjeru. Kako vidite suradnju sa lukama? Zabrinjava činjenica da i u sadašnjem opsegu posla nismo u stanju prevesti svu robu, te tako pojedine brodove usmjeravamo u druge luke, prije svega Koper. Molim vas poseban osvrt na srednjo-dalmatinske luke Šibenik i Zadar, njihovu budućnost glede željezničkog prijevoza. Ja dijelim vašu zabrinutost oko ovoga. Naprosto infrastruktura, odnosno država, je ta koja će reći da li će rekonstruirati dalmatinsku, odnosno ličku prugu ili neće. Ja to jako zagovaram i gdje god imam prigodu, ja se za to zalažem. Ove luke su baš u takvoj situaciji kako ste vi rekli. Mi imamo seljenje praktički, evo, baš ovo što smo razgovarali, taj terminal plinski se mislio napraviti u Zadru, ali se sada pomaknuo gore, sjeverno, jako najsjevernije. U ovom dijelu to su visoki troškovi prijevoza, mi prevozimo do luke Šibenik, uglavnom ova mineralna gnojiva, iz Splita cement, iz Zadra jedino ono što ćemo praktički moći prevoziti za Fort Quadro, to doduše nije tako malo i sva sreća da je tako, jer ćemo u Zadru graditi jedan distributivni centar zajedno sa Agrokorom, ali velim, ti tereti će se moći prevesti. Prema tome, kaže Cargo, nije mjesto gdje bismo mogli naći rješenje. Imate li nešto što bi htjeli izravno poručiti radnicima HŽ Carga ili željezničarima bilo gdje, u bilo kojem društvu bili? Ja sam željezničar. Molim svakog željezničara da daje maksimum od sebe kako bismo zadržali i podigli razinu ove hrvatske kompanije na jednu potrebnu razinu. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru.